Tvrda tekma, bod, zadovoljni? Pa naravno, zadovoljni protiv Slavije u Pleternici, uzeti bod bez 3-4 standardna igrača, povrijeđena sa ovako mladom momčadima, ovo je za nas jako veliki bod. Bod kao 3 boda? Pa upravo tako, bod kao 3 boda i u bodovnom smislu i u smislu psihološkom da ovu djecu malo podignemo nakon one utakmice u Đakovu što smo izgubili od gradskog rivala od kuće. Sad smo se ipak malo digli, ali moram napomenuti da smo i danas bili bez 3-4 standardnih igrača povrijeđeni i ti dečki stvarno trpe jedan veliki teret. To su juniori. Vidio sam da su mlađi. To su mladi dečki, juniori, kadeti. Danas igraju za prvo momčad, sutra za juniore. Naravno, to je naš problem, ali evo svaka idućnost. Očekivali ste pobjedu? Naravno, igrali smo protiv posljednje plasiranog, ništa drugo nije dolazilo u obzir prije početka utakmice, međutim to je nogomet. Pobjeđuje uvijek ni bolji, ni spremniji, ni onaj koji je na tablici više plasiran.